Dame i gospodo, od izdavača koji nam je donio hitove poput Thief Simulator i House Flipper dolazi nova igra koja se fura na fotorealizam i horror atmosferu sa slojevitom pričom. Jedno pravo single player iskustvo je i zove se The Beast Inside. Dolazi kasnije ove godine, još nije izašla, a danas je predamnom demo koji ćemo malo isprobati za igrat. Ali prije nego kliknem na New Game, samo da vas obavijestim da još uvijek traje naš veliki giveaway u kojem dijelimo gaming PC jednome od vas. Sve što morate učiniti je uslikati jedan screenshot iz The Division 2 Open Beta i poslat nam ga sutra do 10 sati maksimalno, to je krajnji rok. Sutra je znači 5.3. ako gledate ovaj video kasnije. Ako ga gledate kasnije, zakasnili ste, ali još stignete ako ga danas gledate jer danas je 4.3. Uglavnom, dijelimo stvarno gaming PC, provjerite link u opisu i možda ga osvojite. Ali idemo sad na New Game provjeriti taj The Beast Inside demo koji je inače sada potpuno besplatno, naravno dostupan svima vama na Steamu i već ne 3-4 dana je dostupan. Ja ga danas eto odlučio zaigrati, preplašit se jer ova igra bi trebala biti strašna. Odmah počinjemo čini se sa nekakvom kas scenom. A, neki lik muči neku ženu, a? What do you want? Do you want money? You can have it. You can. Ko je ovo umro ovdje? You can have anything you want, please. I promise. I won't tell anyone. You're wearing a mask. I don't even know what you look like. Please. Znači neki maskirani ubojica. My husband. Ubija žene. He should be back any minute. Okej, okay, ona ima muža Adama, a koliko ja znam, Adam je glavni lik u ovoj igri. Znači, Adam je ostao bez žene zbog ovog lika. Možda. A možda on sad odustane. Možda Adam sad uleti. Adam, is gone. Oh, no, nema Adama, ništa od toga. Doviđenja. Mislim da mu se žena, onda je to ova cura ovdje, zove Emma. U svom slučaju priča ide ovako. Adam je glavni lik, on je radio za CIA kao kriptograf ili kriptoanalitičar, tako nešto. U svom slučaju onaj lik što rješava šifre nekakve i kodove tajne i tome slično. I dosadio mu je taj život, bio je previše stresan, živjeli su u Bostonu, odlučili se preseliti negdje na selo u šumu, gdje ima kuću koju mu je ostavila majka. I pretpostavljam da je ovo ta scena kako se oni tamo useljavaju tjedan dana prije toga što je ovaj lik ubio. I'm so glad that we're getting away from the urban sprawl. Moving will make us feel better here. One day you'll thank me for that. I hope so. Just remember to fill up the car this time, Emma. I don't want to walk 5 miles to the nearest gas station again. Oh, sweetie. A little walk and some fresh mountain air would be good for you. Plus, you could lose some weight. I'm working on it, okay? Look at him. We're finally here. Oh, it's wonderful. Izgleda samotno i mirno. Što bi moglo poći po zlu? Well, looks like the moving company got here before us. So, let's get to work. Znači, moramo urediti kuću, čini se. Sve naše stvari je jedna kompanija već prenijela. Čini se da su došli prije nas, sve u redu, mi se sad samo trebamo useliti, vajda, nemam pojma, vidjet ćemo sad. A evo imam kontrolu, mogu se kretati. Aha, ona želi da ja odnesem kutije nekakve unutra, kako fini auto imamo, ha, strašno. Uglavnom, ajmo vidjeti kakve kutije, misliš na ove, a? Jap, i sa klikom lijevim pokubiš. I onda baciš. Evo unutra su, jesi negdje mislila da ih stavim posebno? Dobra, ne bih trebao staviti na pod. Ajmo ovdje pokraj ljestvi, šta ja znam. Samo da ih sve ubacimo unutra. Šta okay. Piše? Christmas decor. Jesam dobro pročitao? Nemam pojma. Uglavnom razne kutije. Šta kaže? Negdje je daleko, pa se mi slabo čuo, ali dole su titlovi. Kaže da bi htjela kutije da bacim na tavan. Naravno, ona ima hrpu cipela u tim kutijama. Je ovo tavan? Šta zapinjem za nešto? Za ovu bocu? Inače, ova igra se diči fizikom dobrom kada interaktiraš sa predmetima i sa puno mogućih interakcija. Je li ovo prolaz za tavana? Da, to su stepenice koje povučeš, ali imam tu ikonu zaključanog, ali on je rekao da trebam samo nešto čime bi mogao povući.
I ovo će biti to 100%. Vidio, izgleda ako neka kuka. Dakle, Paul Hook for the Attic Stairs. Ok, to ćemo uzeti sa tipkom Q, dodaš stvari u inventory i onda klikneš ovdje i povučeš prema dolje. Sve se radi znači sa mišem. Moraš doslovno povlačiti stvari sa mišem. Pa pripremite puno podloge za miša. Idemo gore. Zaključeno. Hey sweetie, do you have the key for this? Sviđa mi se što su napravili zvuk tako prostorno, svjestan, to je čudno ispalo, svađate što ću reći, ne čuješ ju jako dobro ako je tri sobe dalje, a ovo je velika kuća, ali srećom imamo titlove. Rekla je da odem u dining room da pronađem ključ, jer ga neko ostavio možda u ovoj kutiji od pice, a? To su valjda ovi koji su nam uređivali stan, ostavili pojedene kutije od pice okolo. Da, moram negdje naći ključ za tavan, nešto će biti na tavanu. Ako ništa drugo, šta je ovo sad, op, ništa u toj kutiji, okej. Okay. Znači, ovdje mi sad igra objašnjava kako otvaram ladice, vidio, baš ih možeš rasturati, ne znam koliko ove stare ladice mogu izdržati, stara je kuća. Aha, samo vidiš komentira cijelo vrijeme, to mi se sviđa, dosta je igra puna voice actinga za sad i komentara raznih. Aha. A u autu, a? Ok, ja mogu, da, mogu sprintat. Sa shift sprintaš, idemo brzinski do auta, otvaraj vrata i nema ključeva. Još jedna pizza, ovo su očito ljubitelji pice. I ono nešto, viš tamo nešto. Ha, mogu ovo otvorit, ne mogu zaključano. Pa tamo nešto je svijetlilo, pa idemo to otvorit. Izgleda ko čok na ovim starim autima. A ne, otvoren je bunker sad, a? Otvori bunker, ok. Vidi ovo, ključić. Da, to je baš za etik, za tavan, okej. Okay. Čega ima ovdje još da vidim samo, jel mogu? Možeš interaktirati sa hrpom stvari, ali ne znam koliko su te sve stvari bitne za priču, pa možda samo gubim vrijeme klikćući po njima. Možda su to developeri htjeli da malo umjetno produže trajanje igre, znaš, dati ti da možeš interaktirati sa svime, a to nema nikakve veze sa pričom. U svom slučaju, idemo mi gore, idemo baciti te kutije na tavan. Ako ovo sad to otključa, jap, to je to, otvoreno i... Evo, vidi ga, tavan dosta visoko, odlično. Okej, ajmo istražiti tavan, čega ima ovdje. Kutica neka još, ništa ne djeluje važno, mogu stolicu maknuti. A viš, dobro je kako neke stvari imaju veću težinu, tipa ove kutije mogu dignuti i bacati okolo, ali stolicu mogu vući okolo jer je teška, ne mogu ju baš dignuti iznad sebe. A možda i mogu, ali malo je teže, i možda i mogu sad baciti, ne mogu. Dok kutiju mogu baciti ako dovoljno dugo držim tipku ovako, vidim ako mogu stolicu isto tako, čekaj, ne, stolicu čim pustim, padne na pod, tako da eto, i to je zanimljivo, interakcija s raznim objektima, vidi ovu bocu. I grafika je dosta dobra, ne bi sad rekao baš da je turbo fotorealistična, ali trude se, ne izgleda loše uopće igra, pogotovo za nešto što je bilo na Kickstarteru, koliko sam vidio, a šta ovo ne mogu pomaknuti, a? A šta je to? Ha, a dobro, malo čudne interakcije, šta je ovdje gore? A, krobar, to uvijek dobro dođe i mogu ga uzeti u inventori. Neke stvari možeš, neke ne možeš. Čega ima ovdje? Kako čučnem? Ajde vidim. To je to. Čučneš pa... Sjekira, ajme, meni je li to ta sjekira koja će na kraju presuditi mojoj ženi Emi? Stavit ću je ovdje. O, pale na pod. Dobro, nema veze. Ova daska izgleda sumnjivo malo, a? A, očito ne mogu ništa s njom, tako da kog briga, nema veze. U svakom slučaju, idemo dolje. Idemo po te kutije i pobacati ih sve na tavan. Okay, let's put this box next to the others. Blizu drugih bi trebao staviti kutije. Evo tu su. Let's see what we have here. Vidi sad svijetli ova daska. Sad mogu s onim krobarom ovo dignut, a on govori please let it be money, kao možda mu je staro ostavilo pare nekakve, ali nije nego nekakav uređaj čudni. Okay. Samo jednu kutiju sam bacio, možda bi trebao ići po ostale, ali ovo je sad interesantnije, da vidimo. A ima šifru, morat ćemo skužit kroz naše kriptografske skillske. Skillske? Skillse. Šta tu treba napraviti? Znaš, kako ovo otključat? Ajde, vidit ćemo. Uglavnom, end inspect, ajmo vidjeti šta je ovo. Old parchment, ovo je dio nekakvog... nekakvog dijela od Julije Cezara. I ja mogu sad to inspektat i rotirat okolo. I tu je nešto. J jednako C ili Y. J jednako C, a? Okej.
Čekajte, zašto, to je bilo nešto posebno kad sam to okrenuo. A dobra, je, valjda sam to inspektao dovoljno. Ovo se jedva da pročitat, ali neka slova malo iskaču, možda će to biti važno za riješiti zagonetku, da vidimo ovo. E, ovo će definitivno biti važno za riješiti zagonetku. Ajde, vidiš, ovo mogu vrtit i ovo mogu vrtit i onda nešto ću morat podesit, tako je. Okej. Znači, to bi trebalo, kad to malo još proučim, dovesti do toga da riješim ovu zagonetku ovdje. Aj dobro. Kad stisnem tab, mogu vidjet što sve snima. Adam cijelo vrijeme snima što su ljudi pričali u igri, tako da to ti daje neke hintove. Ja moram sada dešifrirati skrivena slova iz Cezarovog ovog pisma. Skrivena slova. Evo, koja slova pomalo iskaču? Ovdje iskače M, ovo je malo čudno postavljeno M, sva ostala slova su podjednake razine, ali ovo M iskače. Onda ovdje imamo H, imamo P, imamo A i imamo O. M, H, P, A, O. Ajde vidimo ako mogu to unijeti unutra. M, H, P, A, O. M, evo ga, H, P. Sam bio na A već. Je bilo A, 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 okej, i O. Je li ima ovdje O? Ne, ovdje uopće nema O. Ali zato imamo onaj drugi vrag, a? Ovo ovdje. Što... Čekaj, šta je ono pisalo na kraju ovoga? J jednako C. To je ključno. Ali to je samo jedno slovo. I na tom M, H, P, A, O nema J, nema ni C. Znači ovdje nešto moram staviti da je... Kad je ovo J, ovdje mora biti gore C. Ajmo to probat. Kad to tako namjestim... Znači, ovako. I onda to stavim tu, iz nekog razloga, ne znam. Je to šta napravilo sad? Nije ništa. Okej, šta ono? M, H, P, A, O. M je F. H je A. Znači, F, A. P, A, O. P, di je P ovdje? P je I, F, A, I, okej, P je, H, P, A, kako ono, A, slijedeće, ja slijedeće, zaboravio sam. A je T, F, A, I, T, i O je na kraju. O, H, fight, ej, fate, F, A, I, T, H, jesam ja to riješio, to zvuči kao normalna riječ, fate, fight, F, A, I, T, i H. Ej, otvorilo se, samo od sebe. Dobro, šta je unutra? Još jedan ključ, odlično. Ovo je Nicholas's key, kao od nekog Nicholas'a key, stari ključ. But what does it unlock? Nemam pojma, stari, ali uzmi ga. I ovo tu, neka animacijica, ovo je važan predmet. Ovo je njegov neki dnevnik ili nešto, a? Taj Nicholas. September 1864. This place looks exactly... Ej, šta je ovo, zašto Fade to Black? Loading nekakav. Okej. Možda je to jedan od onih dijelova gdje ćemo prolaziti kroz vrijeme, jer ova igra bi trebala pričati svoju priču, tako da pokazuje neka prošle priče na istim lokacijama. Tako nešto sam čitao. 27. September 1864. A, on to sad piše, taj Nicholas, i godina je 1864. So many years have passed away. Mrak je. Only the overwhelming silence helps me distinguish past from present. Maybe the best would be not to think about it. Šta je ovo? I better check if everything is in its own place. A, to su šibice. I sa X mogu upaliti šibicu. Znači, treba bi pronaći svijeće za upaliti. Ovo svijeća. Samo kliknem i upalim svijeće, okej. They know better than I do. Nikolas voli pričat puno, ja nemam toliko strpljenja da baš sve poslušam, ali shvaćam čovjeka, okej, on nešto priča. Meni je ovo malo strašno, ovdje se nešto skriva. Šta je to? A, fenjer kao. Might come in handy, da, to ću uzet. I vidio, instinktivno sam stisnuo tipku F da vidim ako ću tako upalit nešto, svjetlosno, i da, fenjer sam upalio nakon što sam ga dodao u inventori. Idemo ovo bacit snažno. Ovako, prema tamo. Ne znam zašto, ovo je malo scary kuća. Tako je to bilo, 1864. Imamo luster, nema gore svijeća u njemu. Ne mogu paliti tu svijeću, mogu, evo ga, viš. Ajme, meni je vidio ovu situaciju. Vidio ovu facu kako te gleda.
Ok, ovo je scary. Ti si scary like. Ovo je najstrašnija slika ikada. Ovo tu, što je ovo, vidra ili nešto, a? Bacit vidru u kamen dole, ne volim vidre. Je mogu ovo upalit možda? Ne mogu. Čovječ, imam cijelo vrijeme osjećaj da mi je neko iza leđa. Cijelo vrijeme! Šta je ovo? Čisto neka knjiga. Okej, ovdje nešto važno. Ne, samo robica. Ko stavi robu u dnevni boravak? Mislim, ko stavi robu? Mislim, stvarno jako čudno. Kakvi su to monstrumi koji žive u ovoj kući ili su živjeli? Okej, ajmo i dalje istraži. Šta je ovo? Izgledalo mi je ko pare, ali ne. To je nekakva slika. Moj otac i njegov suradnik. Imali su nekakav rudnik kao i na... E, vidiš, ovo je njihov rudnik i imali su tu nešto. I piše Jacob nešto, April 4, 1840. Okej, baci to. Čekaj, sam trebao još nešto inspektat na ovome. Imam feeling da sam trebao nešto još vidjet. Ne, ništa od toga. Show text. Evo, ništa. To je to, samo ako ne vidim pročitao da mi igra pokaže baš normalnim fontom. To je to, okej. Okay. Evo, možda moj stari, nemam pojma. Ko je ovu stolicu stavio ovdje? Poguraju malo, ajde. Okej. Okay. I ovdje svijeća još jedna. Je. Aj, sve svijeće u kući samo da upalim. Samo da išta vidim, čovječe. Imam osjećaj da će me nešto napast od jedan put. Ne znam što se ovom Nikolasu dogodilo 1864. ali vjerojatno ništa dobro. Ma, našao sam još neku poruku. A, i ovdje je skrivena poruka. Znači, on je nabavio ovu kuću na neki čudan način. Da, uglavnom, stari naš, ako je ovo naša kuća, je poznavao važne ljude u gradu. Je mogu otvoriti ova vrata? Pa ne mogu, nekako su zatvorena. A uglavnom, stari je na neke pomalo ilegalne načine nabavio ovu kuću, čini se. Mislim, nije baš ilegalna, nego znao je prave ljude, znaš, ono, na pravim mjestima i onda. Nije to baš lijepo. Možda su mu neki susjedi nešto zamjerali zbog toga. Aha, tamo ne mogu proći jer onaj komad namještaja blokira vrata. I sviđa mi se ovaj detalj napuknutog zida. Baš su se potrudili napraviti ovu kuću da izgleda vrlo realistično. Je mogu ova vrata otvoriti? Nope. A šta da probamo otići na tavan, a? Ajde da vidimo. Evo čega ovdje ima. Gore na tavan. A, još ne mogu na tavan. Nisu napravili stepenice. Samo je nekakva daska gore preko. Ovdje nema ničega, jel da? Mogu ovo otvoriti. Sad i čujem neke strašne zvukove. Ne sviđa mi se to uopće. Ovo mogu baciti. Ne znam zašto radim nered u vlastitoj kući. Nije to u redu. O, našao sam neku sliku sebe i oca ispred te njihove gostione nekakve. Da, ma nešto, stari mu je nešto malo zamjerao, kako glupo stoji i tako to, nebitne stvari. Uglavnom, upalit ćemo i ovu svijeću. Ovo postoje sve strašnije, ovaj fenjer što nosim cijelo vrijeme radi neke distinktne metalne zvukove i zabarakadiran prozor ovdje, zašto, k čemu, kako, jedan razbit prozor. Jo, skoro sam ga i uspio razbit. A mogu otvoriti prozor, ovaj jedan barem. Ova vrata isto zaključana, sve je zaključano, čovječe, šta da radim sada? Ej, šta se čuje? A. Vidi, prozori lupaju kao... Idem zatvorit. Tako, i sad je zatvoreno. Prozori znači lupaju zbog propuha. Eto, vidiš. Ne smije biti propuha u kući, odmah se razboliš, znaš. Nije to dobro. Wow, koji vrag! Misliš da je od zgora došlo? Ja sam to čuo posvuda koliko je bilo glasno. Posvuda, kažem ti. Okej, polako. Čekaj, malo pa malo je prije prozor bio zabarakadiran, ej. Okej, ovo nije dobro, definitivno. Zatvori prozor. Animacija, zašto animacija? Uuu, okej. Ej, ko je ovo? Malo, stari, ej. Who the fuck is that? Jel se čujemo, stari, alo? Možda bi trebao ići straži dole, e. Ne znam ako mogu izaći iz kuće, a ne vidim zašto ne bi mogao. Aj, zatvorit ću prozor. Još uvijek tamo? Je, vidim ga. Okej, ajmo brzo dole. Ajmo brzo dole, suočit se s njime. Ko si ti, propalico? Aj, otvori vrata, daj. Alo? Nema ga. Nema ga više. Čujem zvukove, ali to su moji koraci, ja mislim. Okej, nešto će me definitivno napast ovdje. Hello? Nema nikog. Hope you didn't fall down that well. Što misliš da je upao bunar? A, mogu ovo vrtit.
Ajde, probat ćemo dignut da vidimo. A ništa ne vrti, nema spojenog užeta uopće, tako da vrtim na prazno. Kaže, explore the area. Ne mogu ovaj fenjer uzeti. Ovo stvarno izgleda fotorealistično ovo sad. Evo. S te strane moram reći, potrudili se maksimalno. Ajme, meni čujem svoje korake dok šećem i nije mi sve jedno. Mislim da je to neko iza mene cijelo vrijeme. Ima ja protrčat ovuda. Čisto ono, kad moram već istražiti area. Mislim da ne mogu dalje od ove ograde ići, tu je neki kamen. Ovdje ne znam gdje su ulazna vrata. Op! A, kamen, samo kamen, sve u redu, ništa se ne brinite. A tu su kao neka, evo viš, tu je lokot. Morat ću naći ključ za to 100%. Okej, ništa od toga, to ne mogu otvoriti. Možda ima još nečeg iza kuće, ajmo sve istraži. Kažu explore the area, znači cijeli prostor oko kuće. Neću ići predaleko od kuće, jer u kući je sigurnost. Iako u ovakvim horror igrama u kući nije uvijek sigurnost baš. Ne mogu ni ova vrata otvoriti jer nešto smeta. Ne vidim baš najbolje, ali nešto je na podu. Ajme, ako sad vidim nešto kroz prozor, ej. Ako sad vidim nekog lika kroz prozor, kao ono... tamo je neko svjetlo, ej. Ajmo tamo. Mislim, dosta neboljko idem tamo i polako se udaljavam. Sa sigurne distance gledam je li sve u redu. Ali čini se da ovdje mogu otvoriti vrat. Čovječ, ako ja nisam čuo nešto iza leđa, e. Ok, tamo je onaj bunar, napravili smo puni krug oko kuće. E, maknut ovo. Oil lamp is empty. Ah, go to the inventory and find a bottle of kerosene. Jel imam u inventoriju bottle kerosene? Imam. I sada use. Ok, ja mogu sad opet upotrijebiti lampu? Mogu, dobro je. Ok, znači kerosin ti treba cijelo vrijeme da bi imao svjetla. E, makni ovo isto, otvori ta vrata, da vidimo čega ima. Jesi tu? Di si? Ma daj, jeste vidjeli ovo? K'o da je neko bio obješen ovdje, ej. Sam ja to zamislio? Jer me oči varaju, ej. Okej. What's that? Šta sad tek rekao, what's that? I to full smireno. Neko je definitivno ovdje, ej. A, previše stvari za interaktirat, definitivno. Upali svijeću. Ne znam šta je važno, a što nije, ovo su šibice. Dobro. Joj, mislim da sam čuo nešto. Dobro, važnije stvari uglavnom svjetlucaju, tako da ajde. Super je da možeš interaktirati sa svime, ali... neke stvari koje su zaista važne svjetlucaju, pa znaš što je važno. The crime, shocked, ali kakav kriminal? The sheriff's deputy was called to the inn. Znači, u toj nekoj gostioni, možda je ova kuća cijela redovno velika bila gostiona. I umro je neki čovjek. John Norton had been considered missing for the... Znači, John Norton je umro. I bio je jako brutalan njegov napadač. Dugo ga je mučio. Ko je John Norton? E, valjda ćemo saznat u međuvremenu. Ali ko je bio onaj lik? Nemam pojma. Ovo nešto svjetlije, a? E, to mi treba. Easily cut through any chain. Sam još nešto fulao. Istina je da se samo bojim izać van. Lakše ovdje. Znaš da ti ništa neće biti iza leđa. Doduše u ovakvoj igri gdje očito duhovi postoje jer ono je bio duh, realno. Ah, kaže on, najbolje da idemo doma nazad. This guy gives me the creeps. Koji guy? Kužiš, u tome je problem. Koji guy? Je tu iko bio uopće ili nam se pričinjava, prijatelj? Možda se cijelo vrijeme pričinjava svima nama. Ja nisam ni skužio da je tu lik, ej. Je bio tu cijelo vrijeme, nisam gledao sam sa strane. Okej, i šta sad da ja radim? A, budimo realni. Da uđemo unutra? A idemo unutra jednostavno. E, stari. Zatvorena su vrata. Gdje su zaključana? I ovaj lik uvijek ovako izgleda ružno na slici. Zašto bi me zaključao iko u vlastitu kuću? Ne mogu otkruti... Ne mogu otključat vrata. Okej. Sve svijeće su ugašene opet. Je tamo neko? A ne, to samo vidim ono svjetlo. Aj, upali svijeće opet. Aj, dobro. Aj, polako samo. Samo polako svijeće se upaliti. To je to. Jedna. Druga. Dobro. Treća. Evo viš. Super kako ove svijeće ne svijetle, ništa je. Okej. Uz ray tracing bi ova igra zaživjela stvarno uz realno... osvjetljenje, zamisli kako bi to bilo dobro, možda ga i bude. Ajme me. Ova vrata su lagano odškrinuta.
Zašto su ta vrata odškrinuta? Idem ja upaliti još jednu svijeću. A onda vidjet zašto su... Ajde, Igore. Otvori ta vrata. Polako. Onda baci oko. Op! Okej, okay. Na nikog. No more matches left. Pa pokupio sam brdo šibica. Nisam još jedne šibice našao tamo u onoj šupi nekakvoj vani. Okej, okay, nema veze. A čuje neke korake. Oh! Daj, ajde, ej! Šta koji vrag je ovo bio, ej? Zašto bi se to dogodilo? Ova kuća je ukleta, znao sam. Zatvori vrata lagano. Mislim, ne znam zašto to radim. Nije ko da ću duha spriječit da otvori vrata. Lik može razbijat stvari. Je to duh ili koji vrag? Super mi je kako je lik reagirao na svaku glupost malo prije. Baš sam pohvalio to da ima voice acting za svaku situaciju. I onda apsolutno ništa ne kaže. Kada nekakav duh ispremješta stvari po njegove kući, hoće biti ovdje sad neko. Ajme, koliko je ovo mračna soba, koliko je ovo sve mračno i strašno. Bilo nešto vani? Je, nešto je vani, svili! Je to bio grafički bug ili koji vrag? Ajme, ovdje krv na podu, A dobro, ovo nije dobro, a sad sam stvarno nekako naježan, znate, ovaj nije... Jeste skužili ovo, Ne, ne moraš otvoriti to stari. Ne mogu proći ovuda, Makni tu. To. Nemoj. Ja ću držat vrata. New entry in the diary. Ja ću držat vrata samo da... prerezat ću. Možda neko želi izaći van. Ovo, valjda moram prerezat. Aj, prereži, ajde. Ajde. Kako da prerežem, šta... Oh, uspio sam. Otvori vrata i... Koji vrag se ovo čuje? A ovdje je nešto, a? Bunker! Okej! Ja mislim da će mi sad isteć lampa. Da neću uspjet neću vidjet ništa. Da, nešto se čulo ovdje. Idem prema tome, Idem prema tome jednostavno, ajme, meni koliki je ovo podrum, Znate šta ljudi, meni je dosta. Ovaj demo sam čuo da traje dosta dugo, mislim da smo sad na pola, mislim nemam pojma, možda smo blizu kraja full, a dobro je našao sam kerozina malo, ali meni je dosta. Dosta mi prepadanja, tako da ovdje ćemo stat, ovaj lamp is empty, čekaj da ju napunim, samo opet, kako ono, use, jesam uspio, jesam, evo ga, imam svjetlo. I tu ćemo stat, prijatelji, okej? Okay. Moram se ići oprat, moram se ići istuširat, sav sam se preznojio, razumijete? Ali ovo je bilo jezivo i dobro režirano, iznenađujuće dobro. Niko ne priča puno o ovoj igri i ono Kickstarter projekt niko ne očekuje baš previše. Izdavač je pomalo random, znamo za njega, House Flipper, Thief Simulator, hrpa drugih igara koji su više onako simulatori i to sve. A sad, evo, uz jednog drugog izdavača do duše stali su i za ove igre i nisam očekivao previše. Ali vidio sam screenshot i rekao, ovo čak izgleda dobro. I znate što, igra se dosta dobro također. I te fizikalne interakcije sa svime stvarno doprinose tome da se više uživiš u svijet, da djeluje kao da si više dio tog svijeta. Ovo je bilo interesantno. Uglavnom, još ćemo pričati o ovome. Ako vi želite vidjeti part 2 igranja ovog demoa, da vidite kako cijela stvar završava, javite u komentarima ispod, udarite lajkić na ovaj video i vidimo se u sljedećem. Ok? Ćao. Bok. Samo budite tiho. Nemojte nikom reći. Ovo je horror igra, duhovi, duhovi, duh, tamo je duh, jesi ga vidio, duh, buuu.